Krist je naša nada, nada protiv svake nade. Njegovim utjelovljenjem i rođenjem od Djevice Marije, nadom spasenja postaju zahvaćene sve pozitivne ljudske nade. Nada je u njemu otvorila granice povijesti prema božanskom beskraju. Krist, nada naša, stoga je izvor vedrine našega duha, nadahnuće našega djelovanja, razlog našega unutarnjega mira. Braćo i sestre, iako je božanskoga porijekla, to jest iznad zemaljske vidika, nada nas potiče da ne zanemarujemo izgradnju ovoga svijeta. Naime, s jedne strane pomaže nama kršćanima da ne izgubimo svijeta konačni cilj koji daje smisao i vrijednost našem životu, a s druge strane nudi nam sigurno i snažno nadahnuće za svakdanje zalaganje u preobrazbi stvarnosti da bismo je učinili sličnom Božjem naumu. Kršćanska nada, to je nada u vječni blaženi život, ne podržava pasivnost i nebrigu prema ovome svijetu. Zajedništvo s Bogom kao konačni cilj naše nade je iznad zemaljskih vidika, ali počinje usred njih, u sadašnjim zbivanjima. Kršćanska nada uključuje izgradnju budućnosti bolje nego što je sadašnjost. Ona je dar, ali je obveza. Kršćanska nada ne dopušta nam da nezainteresirano promatramo stvari oko sebe i prepuštamo ih stihiji. Nek ostanu onakvi kakvi jesu.